Dobar dan i dobrodošli na moj Crypto Trading Masterclass. Moje ime je Filip Puljizević, rođen sam u Njemačkoj, točnije u Stuttgartu i živim već jedno skoro 20 godina u Hrvatskoj, u prekrasnom Dubrovniku. Inače me poznajete po društvenim mrežama, marketingu, prodaji i općenito držim svoj vlastiti mentoring program za online poslovanje. Ali ne radi se danas o tom programu, nego se radi o našem Crypto Trading Masterclassu. Unazad 4 mjeseca sa svojim dobrim prijateljem i danas poslovnim partnerom Borisom Božovićem sam se sjeo i shvatio kako fali na našem području, na Balkanu, jedan adekvatan i profesionalan kripto kurs i mentoring program. I siguran sam da se pitate što vas to točno očekuje u našem programu. I jako jednostavno rečeno, Boris Božović je jedan od najprofitabilnijih, najtransparentnijih i mladih edukatora na našim prostorima. Sigurno da ćete još jako puno čuti o njemu. Sjeli smo se i shvatili smo da trebamo ujediniti zajedničko znanje, kako fundamentalno, tako i tehničko, i kreirati za vas jedan jako jednostavan, a opet sažet kurs plus mentoring program. I kao što kažem, što vas to točno očekuje u ovom programu? Najprije program se dijeli na tri dijela. Fundamentalni dio u kojem ćete naučiti kako kupiti kriptovalute, gdje ih kupiti, kako ih osigurati, znači sve potrebne točke za svakog početnika, pa tako i eksperta još jedan put da prođe, fundamentalne temelje kako bi se sigurno i profitabilno kretali kroz ovo tržište. Što je to Bitcoin? Zašto je toliko popularan? Što je to Ethereum i altcoini? Što je blockchain i na koji način funkcionira cijela ova priča, pogotovo u jednom dobu u kojem se nalazimo, u kojem se dosta stvari mijenja, naglo adaptira. Mislim da primjećujete svi kojom brzinom se i ovo tržište adaptira u naše svakodnevne živote. Tehnička strana kursa. Boris će vam pojasniti apsolutno svaki detalj vezano za indikatore, Fibonacci, RSI, support, resistance zone, općenito analiza jakih i određivanje jakih zona, kretnja marketa ili tržišta, također i struktura, što je to leverage trading i još puno, puno, puno toga što se tiče tehničke strane, da sad puno ne dužim. Najbitnije da vam je reći da svak ko se pridruži našem kursu, pa tako i programu, sigurno da nakon završenog kursa može samostalno sebi generirati prihode, da li na dnevnoj, tjednoj ili mjesečnoj bazi, to je apsolutno na vama. Zadnji dio našeg programa je najzanimljiviji, a to je nekima poznat Discord platforma. Jedan server kojeg smo kreirali, na kojem imate apsolutno sve što vam je potrebno za ovo tržište. Još jedan put, točno linkovi, upute i koraci gdje se registrirati, koje hardware volete kupiti, kako osigurati kriptovalute, koje mjenjačnice koristiti, apsolutno sve na jednom mjestu na koje se uvijek možete vratiti. Uz to imate besplatne kanale na koje se cijela publika koja želi informacije se može pridružiti na taj Discord server i vidjeti točno analize nekakve kriptovijesti, vijesti o mjenjačnicama, pridružiti se mome inner circle-u u kojem ja dijelim jako puno informacija i smjernica kako se ja krećem kroz ovo nevjerojatno tržište. I najbitnije od svega, možete očekivati analize za Bitcoin, Ethereum i altcoine koje mi držimo i preporučujemo. Dodatno, jako bitno, postoji i VIP sektor na tom Discord serveru u kojem Boris s vama nastavlja trading, mentoring, pa tako i vi imate mogućnost da ga pitate bilo koje pitanje vezano za trading i tehničku analizu. Isto se taj VIP server ili kanali, kako god želite, plaćaju na jednoj mjesečnoj bazi. Jeftiniji su za ekipu koja je pridružena na kurs, a malo skuplji za populaciju koja je samo tu radi analiza i informacija. Očekujte unutar tog VIP sektora signale u koje trejdove ulazimo, analize o Bitcoinu, Ethereumu i svim altcoinima, kao već naglašeno, u koje sam ja osobno investiram i koje imaju nevjerojatnu budućnost i čvrste temelje. Jer postoji svašta vanka, razne informacije, razne čudesne valute niču koje i nisu dugoročno toliko dobre da bi vi investirali svoj novac. S time hoću reći da apsolutno sve što vam treba
da bi vi profitabilno trgovali i investirali, bili sigurni i znali svaki dan i svaki tjedan što se to točno događa u ovom tržištu, apsolutno sve možete pronaći u tom Discord serveru i u našem kursu kojeg smo pripremili za vas. Da ne dužim više puno na dnu, imate kontakt formular, koga zanima nekakvi detalji možete nam direktno pisati putem maila, a ja vam svakako želim jedan ugodan dan i veselim se na suradnju sa svakim od vas.